Gospođo Vesna Karavanić, vi ste direktorica turističke zajednice grada Paga. Možete nam reći koji je bio povod vašeg dolaska u Berlin i što ste prezentirali? Evo, razgovaramo u Veleposlanstvu Republike Hrvatske u Berlinu. Pa evo, mi smo došli prezentirati ono što Pag, grad Pag najviše ima, a to je naša turistička i kulturna ponuda. Što se tiče turističke ponude, vidjeli smo u našim promotivnim filmovima koje smo prikazali pred našim njemačkim novinarima što Pag sve nudi. Dakle, nudi posebnosti, nudi obiteljski turizam, nudi bezbroj lijepih plaža, čisto more, ono što ljudi danas vole. Nudimo i novi vid turizma, to je outdoor turizam koji razvijamo u protekle 4 godine i koje financijski podupire i Ministarstvo turizma i športa Republike Hrvatske. Održana je prezentacija za njemačke novinare, njih je oko 50. Na prvom sastanku u ovome Hrvatskom danu, povodom dana obilježavanja Dana državnosti i oružanih snaga u Republike Hrvatske u Berlinu. Gospođo Karavanić, što ste poručili njemačkim novinarima evo u samoj prezentaciji grada Paga? Poručili smo im da ćemo biti sretni i zadovoljni ako dođu posjetiti nas. Uspostavili smo jako dobre kontakte i prikazali što ih sve može privući da odu na svoj godišnji odmor upravo na naš otok. Znači, naš otok nije kao drugi otoci. On je jedinstven, poseban i zovemo ga Mjesečev otok jer na njemu nema puno vegetacije. Ali volim reći kad se dolazi na naš otok, gol je i surov, međutim kako više ulazite u njegovu unutrašnjost, on se otvara poput jednog bisera u školjci. Doći ćete do našeg grada Paga koji je zaista jedinstven i po urbanističkom dijelu, ali i po mnogobrojnim kulturno-povijesnim spomenicima koji se unutra nalaze. Kažem, tu je veoma bogata kulturno-povijesna tradicija. Vidjeli ste i sami, tu je i Paška čipka koja je nematerijalna kulturna baština zaštićena pri UNESCO-u. Tu je naša narodna nošnja koja, evo, ja mislim da nema ni jednog veleposlanika ili novinara koji danas nije napravio fotografiju sa našim preljepim članovima Kuda družina. Tu je bila i naša paška čipkarica koja je pokazala umjetnost šivanja paške čipke. Dakle, nešto prekrasno. Uvijek volim reći da je paška čipka najljepša rukotvorina ženskih ruku. Koliko vas je korona sputala? Evo, sada se očekuje, izgleda, rekordna sezona. Pa korona nas je sputala kao i svih, međutim mi ne možemo biti nezadovoljni brojkama koji su bili u vrijeme korone. Mi smo radili zaista disciplinirano, držali smo se svih mjera, tako da je dosta dobro prošlo to područje korone. Međutim, već prošle godine bilježimo preko 1.000.000 noćenja na našem području, a ove godine, evo, kažemo, najave su odlične i vjerujemo da će ova godina biti još veća što se tiče noćenja i dolazaka na područje grada Paga. Razgovaramo u Berlinu, u Njemačkoj. Kakvi su vam Njemci gosti? Odlični. Jedni od najbrojnijih. Znači, Njemci jako vole Pag. To je jedna posebna atmosfera u našem gradu. Kažem, mediteranski duh, dobra gastronomija koju oni vole, dobre plaže, ljubazni ljudi. Znači, sve ono što ljudima u stvari treba za dobro opuštanje. Može li se govoriti nešto o statistici? Odakle vas ljudi sve posjećuju? Pa posjećuju nas zaista od svuda. Najviše nam je, evo, Slovenaca, Njemaca, Talijana, Poljaka, Čeha, Austrijanaca. Znači, kao i uglavnom brojčani podaci se slični kao i na nivou Hrvatske. Turistička Hrvatska muku muči s radnom snagom. Imate li vi ti poteškoća? Da, kao i svi. Nažalost, imamo puno problema što se tiče radne snage. Evo, vjerujemo da će se i to malo po malo rješavati, jer zaista bi bilo šteta da zbog tog jednog segmenta zakažemo u turizmu. Nadamo se i vjerujemo da će se iznaći pravo rješenje kako bi se, evo, i taj dio riješio na opće zadovoljstvo svih nas, a i naših posjetitelja. Gospođo Karavanić, vi ste direktorica turističke zajednice otoka Paga, grada Paga, na otoku Pagu. Možete li nam reći, evo, što nudite turistima? Kakva je turistička ponuda? Što je interesantno čovjek kad dođe 7 dana? Njemu je interesantno, evo možemo reći doslovno sve, od onog trenutka kad prelazi Paški most ako ide sa područja Zadra, dakle zadivit će ga taj autohtoni pejsaž, dakle te kamene, naše kamene stijene koje zaista su jedinstvene i drugačije od svih ostalih otoka. U tom dijelu rekla sam da razvijamo outdoor turizam i to smo upravo počeli razvijati u vrijeme korone. Međutim, naši turisti uglavnom i sada traže velike aktivnosti, sportske aktivnosti na vanjskim prostorima. To im i nudimo, tako da smo u protekle 2 godine trasirali staze
hiking staze koje naši turisti koriste, biciklistički staze i imamo manifestaciju ovo preko ljeta koji se zove Pag Outdoor Summer, gdje naši gosti imaju mogućnost boraviti u prirodi pod stručnim vodičima. Što se tiče kulture i umjetnosti, u tom dijelu naravno imamo mnoštvo kulturnih spomenika koje naši gosti rado posjećuju. Tu je naš benediktinski samostan koji ima izložbu sakralne umjetnosti, jedna jedinstvena izložba. Tu je i naš Sveti Trn, dakle relikvija koju posjedujemo samog grad Pag. Spomenuo nam je to gradonačelnik, možete nam nešto reći još više? Tako je, to je relikvija koja evo ima i svoju dokumentaciju i potvrdu od strane Vatikana da je riječ o autentičnom trnu sa Isusove krune. Imamo i prije 4 godine ponovno smo obnovili tradiciju procesije sa Svetim Trnom i naš trn čuvaju i vitezovi kao što čuvaju i Svetu krunu u crkvi Notre Dame. U našem benediktinskom samostanu također imamo i baškotine, znači pravu gastroponudu, imamo travaricu pašku, imamo limunčelo, imamo paške štrike, paške kolaciće, znači nešto autohtono što ne možete zaista nigdje naći. A paški karneval? Paški karneval to je posljednji vikend u mjesecu srpnju što se tiče naših posjetitelja. To je opća, evo možemo reći ludnica, to je jedan doživljaj, jedan događaj koji zaista vole svi turisti, koji se u biti na taj način upoznaju sa tradicijom paškog karnevala koji se održava u zimi. Znači ponavljamo karneval zimski za naše goste koji se uključuju u naš program i uživaju u svemu onome, kažem, što im pripremamo i tradicije, ali i zabave. Ko su vam većinski turisti, mladi ili stari? Pa srednja generacija možemo reći, da. Gospođo Karavanić, možete nam reći još, evo, spomenuli smo pašku čipku, imamo tamo i suhozide i meje, imamo puno znamenitosti. Koliko turisti doista to obilaze, a koliko se posvete ovim drugim aktivnostima? Pa možemo reći da su to kombinacije, jer gost koji dođe, naravno da dođe u naš turističko-informativni centar i da naši djelatnici ih upute u sve ono što bi ih moglo zanimati. Naravno da ih zanima, evo ove godine, dakle prije 15 dana, grad Pag je i dobio UNESCO-vu povelju po pitanju umijeća izgradnje suhozida u Republici Hrvatskoj, koji nam je evo dodijelila ministrica kulture prilikom prvenstva izgradnje suhozida u gradu Pagu. To je sad jedna nova atrakcija koju ćemo zajedno sa Solanom Pag, koju moram evo pohvaliti, s kojim imamo jako dobru suradnju i ponovo otvaramo vrata Solane i solanskih proizvoda i svega onoga što se tiče Solane, tako da ćemo imati još jedan dakle, proizvod koji možemo lijepo ukomponirati za naše goste. Vi ste rođeni u Dubrovniku, evo danas ste dugo godina na otoku Pagu. Točno, rođena sam u Dubrovniku, završila srednju školu, fakultet završila u Zagrebu, zaljubila se, udala i došla u grad Pag, zaljubila se u grad Pag i evo me tu. Gospođo Karavanić, kako je protekao minuli sajam turizma? Evo ovdje je bila velika delegacija i Paga, posjetila vas je bila i ministrica. Koje su bile reakcije, odnosno što očekujete? Pa evo, moram reći da nam je u Berlinu bilo zaista jako lijepo. Mi smo također prezentirali naš grad sa našom narodnom nošnjom u sklopu prezentacije turističke zajednice Zadarske županije s kojim jako dobro surađujemo. Također na tom sajmu bila je i gastroprezentacija od čega drugog doli našeg paškog sira ili najboljeg sira na svijetu. Zaista je bilo sve prihvaćeno, stvarno je bilo kako treba. Evo, ministrica i pomoćnica ministrice bili su oduševljeni s našom ponudom, pogotovo, evo kažem, sa ljepotom narodne nošnje, njenom jedinstvenošću, a i naravno okusom paškog sira. Gospođo Karavanić, hvala vam, evo, zahvalni smo što ste predstavili otok Pag i grad Pag ovdje u Berlinu među njemačkim i hrvatskim gostima, danas oko 400 uzvanika, svakako velika čast i za Hrvatsku, a možda i za vaš otok Pag s druge strane kada gledate. Bilo nam je zaista veliko zadovoljstvo i uvijek ćemo se odazvati na ovakve pozive, na obostranu korist i zadovoljstvo. I vas u Berlinu i nas u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa.